Ja se zovem Ivan Lojić, imam 39 godina, multipla skleroza mi je dijagnosticirana prije 8 godina, 6 godina sam u invalidskoj mirovini. Upućivanje na bolesti su smetnje, hodanje pri suncu, dvoslike, centar za ravnotežu mi je jako oštećen. Kad se umorim, vučem nogu ko da sam nažalost lagiran. Znači, o vremenu dosta ovisimo. Znači, promjena vremena mi jako otežava hod. A život sa multiplom sklerozom, bit čist u glavi, borit se s bolešću koja ti je na vratu 24 sata. Odobren mi je osobni asistent 4 sata dnevno. Nakon 4 sata kad to naode, ja sebi sam raspolažem svoj život sa multiplom sklerozom. Borit se sa multiplom sklerozom, to je prvo da si posložiš u glavi kockice, da si bolestan, da je bolest uzela maha, da ne možeš šta si mogao prije 10 godina, ne možeš više raditi. A borba s lijekom, evo ja sam sad u sustavu čekanja, doktorica mi je rekla da do kraja godine da sam na listi čekanja za lijek. I ona pri pregledu je odmah zaključila i došla do zaključka koji mi lijek treba. I evo sad smo bili na simpoziju u Varaždinskim Toplicama prije 3 tjedna i rekla, sreli smo se, rekla mi Ivane, do kraja godine nadaj se pozivom za lijek. Promijenio sam 3 neurologa, sad sam na Rebru kod neurologice Gabelić i nadam se, to je lijek iz Amerike, i nadam se po njezinom pričanju da bi taj lijek meni trebao olakšati hod, smiriti mi tremor koji me jako lupa, i evo, ja nadam se i njoj, vjerujem njoj kao doktorici, sve u Božjim rukama. Nadamo se pomoći. Ljudi komentiraju, svaki osoba oboljela od multiple ima svoju priču. Nekomu, hvala Bogu, pomaže lijek, nekomu ne pomaže lijek. Ali ja sam uvijek optimista, uvijek vjerujem u ono bolje sutra i vjerujem osobi koja mi je to preporučila, taj lijek da će im biti bolje. Po pravilu u sustavu HZZO trebalo bi se osobi, čim se ustanovi da ima dijagnozu MS, njega bi se trebalo staviti na lijek, a ne liječenje nakon par mjeseci, nakon godinu dana, 2 relapsa, ne znam čemu su potrebna 2 relapsa. Osoba koja je bolesna taj dan kad mu se dijagnosticira, za par dana ne može ozdraviti. Znači, njega se treba staviti na lijek da se bolest ne proširi, da mu ne izbijaju lezije po mozgu, kralježnici. Znači, staviti ga se odmah na lijek i ublažiti mu što je lakše moguće bolu. Da sam ga dobio na dan kad mi se utvrdila multipla skleroza, mislim da je bio u puno lakšem stanju, da ne bi imao tremor, da mi ne bi trebala pomagala, jer sam bio na hodalici 1,5 godinu, ali sam uspio pobijediti svojom upornošću, sad imam isto pomagalo štap, ali vel, da je lijek bio prvi dan, možda bi danas i mogao trčati, danas ne mogu ni trčati. Šta ne mogu? Ne mogu puno toga, ne mogu recimo trčati, to mi je najveći problem, ne mogu se normalno ustati, moram se loviti za nešto. Po struci sam bio keramičar, parketar, radio autoproni, to više ne mogu, nažalost ne mogu. Mogu jezikom, ali rukama ne mogu. Prvo poruka osobama oboljeli od MS-a, da su borci, da si poslože u glavi, da su nažalost dobili dijagnozu koja je. Nije to toliko crno, s tim se da živjeti, morate biti veliki borci. A poruka za doktore i sve liječnike, probajte osobi kad joj dijagnosticirate dijagnozu multipla sklerozu u što kraćem roku dati lijek i najbolju preventivu koja njoj odgovara da joj bude lakše u životu.